Svijest je jedna od najvećih naučnih misterija, a ako ne i najveća. Svi znamo da je imamo, kada razmišljamo, kada sanjamo, opažamo ukuse i mirise, slušamo neku divnu simfoniju i kada se zaljubimo. A ona je svakako najintimniji, najrazboritiji i najosobniji dio nas. A opet nitko ne može reći da ju je sasvim shvatio i objasnio. Nema sumnje da je na neki način povezana s mozgom, no razrešenje prirode te povezanosti još se ni ne nazire. Konkretno, na koji nam tačno način tih kilogram i pol materije u našim lobanjama omogućuje da doživljavamo iskustvo? Profesor David Chalmers sa Australijskog nacionalnog univerziteta ovo je pitanje prozvao teškim problemom svijesti, no mnogi naučnici, posebno oni koji filozofski naginju vjerovanju, da se sve pojave mogu svesti na razna međudjelovanja materije, a takvi su još uvijek u većini, negiraju da takav problem uopšte i postoji. Njima je sasvim jasno i očito da svijest stvaraju materijalni procesi unutar tvari koja sačinjava mozak, otprilike jednako kao što generator stvara električnu energiju. Drugim riječima, svijest bi bila jedan epifenomen, odnosno nuspojava moždane aktivnosti. No neki drugi naučnici, jednako dojmljivih reputacija, nisu u to baš toliko sigurni i sve su spremni razmotriti jednu bitno drugačiju analogiju, onu koja kaže kako bi odnos svijesti i mozga mogao manje naličiti odnosu generatora i elektriciteta koji on stvara, a više odnosu televizijskog signala i televizora kao uređaja. U tom smislu, i kada se televizor pokvari, signal i dalje postoji. Ovu revolucionarnu mogućnost ne isključuje ni jedna postavka trenutnog stanja neurološke struke. Istina je da kada se neka područja mozga oštete, ugroze se i neki dijelovi svijesti, no to ne dokazuje da predmetne dijelove svijesti stvaraju upravo ta područja mozga. Kada vam se pokvario neki dio vašeg televizora, pogoršala je se ili potpuno nestala slika, no to nije ni malo uticalo na televizijski signal. Drugim riječima, kada govorimo o svijesti, okruženi smo barem jednakom količinom misterija, koliko i činjenicama, a budući da je tako, moramo imati na umu da ono što jednoj generaciji izgleda očito i nesumljivo, drugoj će generaciji možda biti sasvim sumljivo i neprihvatljivo. Stotinama je godina najvećim umovima čovječanstva bilo sasvim jasno i samo po sebi očito da se sunce okreće oko zemlje. Kako biste se u to uvjerili, govorili su, treba samo pogledati u nebo. A oni koji su željeli zadržati svoj revolucionarni pogled kako se zemlja okreće oko sunca, suočavali su se sa inkvizicijom i smrću na lomači. Kako se ispostavilo, u pravu su bili revolucionari, a konzervativci su bili grozno i strašno u krivu. Možda se na sličan način razvije i slučaj misterije svijesti. Da, doista se čini očitim i nesumljivim da je proizvod mozga analogija s generatorom, no do toga se zaključka došlo dedukcijom iz nepotpunih podataka. Ja kategorično tvrdim kako to nije osnovna i nepobitna činjenica. Nova će otkrića možda natjerati materialističku nauku da ovu teoriju odbaci u korist neke koja će više sličiti analogiji s televizorom. U toj bi se teoriji mozak shvaćao više kao primopredajnik, a ne samo kao proizvođač svijesti. Njome bi se predložilo da svijest po svojoj temeljnoj prirodi nije lokalizirana, a možda čak i da je svijest jedna od najosnovnijih pokretačkih sila svijeta, kao što i jeste. U najmanju ruku, donošenje svojih konačnih sudova o ovom je teškom problemu trebali bismo odgoditi sve dok se ne pojave neki iscrpni dokazi, a oni koji se drže dogmatskih i ideoloških pogleda o prirodi svijesti ne bismo trebali uzimati za ozbiljno.
Danas ova čitava, naizgled akademska tema, intenzivno postaje aktuelna i politička, jer moderno tehnološko društvo idealizira i monopolistički se usredočuje na samo jedno stanje svijesti, ono uzbunjeno, budno stanje svijesti u kojemu se rješavaju problemi, stanje svijesti u kojemu postajemo uspješni proizvođači i potrošači materijalnih dobara i usluga. U istom trenutku naše društvo pokušava suzbiti i kontrolirati širok raspon raznih alternativnih, odnosno izmijenjenih stanja svijesti, temeljem nedokazane teorije da se svijest stvara u mozgu. Govorim o takozvanom ratu protiv droge, koji je možda tačnije nazvati ratom protiv svijesti, a u kojem se tvrdi, navodno u interesu društva, da mi kao odrasli pojedinci nemamo pravo, pa onda valjda ni zrelost, za donošenje vlastitih nezavisnih odluka o svojoj vlastitoj svijesti i o stanjima svijesti koja želimo istražiti i prihvatiti. Ovo nevjerovatno nametanje ograničenja mentalnoj slobodi odraslih ljudi opravdava se idejom kako aktivnost našeg mozga, kada biva poremećena drogama, djeluje štetno na naše ponašanje prema drugima. A svima koji barem na jedan trenutak ozbiljno o tome promisli, odmah će biti jasno kako već imamo zakone koji se bave ponašanjem na tuđu štetu, te da je prava svrha rata protiv droga nedvojbeno usmjerena protiv same svijesti. Potvrda ovoj tvrdnji došla je od posljednje britanske laborističke vlade, koja je izjavila kako će se njezina politika o drogama temeljiti na naučnim dokazima, iako je još 2009. godine izbacila sa posla profesora Davida Nutta, predsjednika savjetničkog vijeća o zloupotrebi droga, jer je iznio jednostavne statističke činjenice da je indijska konoplja marihuana manje štetna, riječ je o mjerljivim štetama, od duhana i alkohola, te da je MDMA manje štetan od jahanja na konju. Jasno je da su ovdje u igri bila ideološka pitanja od velike važnosti za sile na vlasti. A ta se ideologija uporno održava, bez obzira na sastav aktuelne vlade. Sadašnja konzervativno-liberalna koalicija i dalje je jednako neumoljiva u provođenju takozvanog rata protiv droga, kao i njihovi laburistički prethodnici, pa nastavljaju u ime tog rata trošiti novac iz proračuna, naš novac, na golemu i naoružanu birokraciju koja se bori protiv droga i koja ima ovlasti provaliti usred noći, zauzeti nam domove, uništiti naš dobar glas i zatočiti nas iza rešeta. Još nas pri tome uvjeravaju kako to sve čine za naše dobro. A ne možemo li kao odrasli ljudi slobodno donijeti nezavisne odluke, bile one ispravne ili pogrešne, o vlastitoj svijesti, o tom najintimnijem, najrazumnijem i najosobnijem dijelu sebe, u kojemu se onda razumnom smislu mi uopće možemo nazivati slobodnim? I kako ćemo početi preuzimati stvarnu i smislenu odgovornost za sve druge aspekte svoga života, kada nam naše vlade pokušavaju oduzeti pravo na to najtemeljnije među svim ljudskim pravima i odgovornostima? Vezano za to, zanimljivo je primijetiti kako naše društvo inače nema baš nikakve prigovore na mijenjanje svijesti samo po sebi. Baš nasuprot, u njemu se naveliko prepisuju ili se mogu kupiti bez recepta mnogi lijekovi i droge koje upravo mijenjaju svijest. To su primjerice Prosak, Seroksat, Ritalin i alkohol, artikli koji svojim proizvođačima donose pravo bogatstvo, a i dalje su legalni, iako nose i očite te dokazane štetne nuspojave. Je li to možda zbog toga što takve legalne droge ne mijenjaju svijest na način koji bi mogao ugroziti monopolističku dominaciju uzbunjene i na rješavanje problema usmjerene svijesti, dok veliki broj zabranjenih droga poput indijske konoplje, LSD-a, DMT-a i psilocibina čine upravo to?
Ovde se nazire jedna revolucija, a ulog je veći od same mentalne slobode kao važnog i neotuđivog prava odraslih. Pokaže li se da mozak nije generator, nego primopredajnik svijesti, morat ćemo razmotriti i neka netoliko poznata naučna istraživanja koja ukazuju na izgled nestvarne mogućnosti, točnije na to da neke vrste zabranjenih droga, halucinogeni, poput LSD-a, DMT-a i psilocibina, mogu namjestiti prijemnu valnu duljinu mozga i omogućiti nam kontakt s intelektnim nematerijalnim entitetima, svjetlosnim bićima, duhovima, fraktalnim vilenjacima koje je spominjao i Terence McKenna, možda čak i sa stanovnicima drugih dimenzija. Ova je mogućnost prava stvarnost šamanima koji tisućama godina halucinogene vizionarske biljke i gljive upotrebljavaju za ulazak i interakciju sa, kako to oni tumače, duhovnim svijetom. Zanimljivo je da je to tačno predvidio i dr. Rick Strassman, profesor psihijatrije na sveučilištu u Novom Meksiku, nakon što je 1990. proveo svoje inovativno istraživanje na dobrovoljcima koji su uzimali DMT. Ovaj je projekat urodio otkrićima čija su značajno poljuljala naše razumijevanje prirode stvarnosti. Više informacija o Strassmanovom revolucionarnom radu potražite u njegovoj knjizi DMT The Spirit Molecule, u prijevodu na srpski izdana pod naslovom DMT Duhovna molekula. Hvala na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!